a to je pitanje dolaska i najave posjeta predsjednika Srbije Vučića Hrvatskoj. Točno je, dakle, ja znam za ovu inicijativu za kraj veljače ožujak, u tom trenutku smo poslali poruku da nije trenutak za takav posjet, nakon toga više nije bilo kontakata niti rasprava na tu temu. Ovaj put smo neslužbeno doznali da postoji želja da se dođe u nedjelju, ali bez ikakve formalne notifikacije i prethodnog kontakta, što smatramo da treba prethoditi za svaki posjet, pogotovo ovog karaktera, to nije privatni posjet, bez obzira kako se diskretno nastoji obaviti, to je stvar koja ima svoje političke implikacije i reperkusije i treba doći u pravom trenutku i za zemlju domaćina i za onoga koji želi doći u Hrvatsku i obaviti takav posjet. Prema tome, naša pozicija tu principijalna jasna, kazali smo da ovo nije taj trenutak, niti je metodologija za to bila ispravna. Kada dođe taj trenutak i kada se steknu uvjeti, onda možemo razgovarati o održavanju takvog posjeta Hrvatskoj. Hrvatska je uključiva, tolerantna. Ja moram priznati da sam prvi put danas vidio, neću sad vaditi naslovnice srpskih medija, jer nemam tu kod sebe, nemam inače preteatralnu praksu, ali baš da smo mi ustaška vlada i to pošteno na naslovnicama danas. Ja sam obično mislio da smo mi nekakvi u optikama brojnih dijela hrvatskih medija ili nekakvi Jugosloveni ili Antikristi ili Jurica ili Srba ili ne znam što se ne nam nisu lijepili, jugokomunisti, odunaši, udbaši, toliko je bilo tih epiteta da evo danas nosimo epitetu ustaške vlade i to na službenoj web stranici Ministarstva unutarnjih poslova Srbije. Tako da, za razliku od ovih koji se jako brzo egzaltiraju, bez obzira na to što znaju da ovo nije način kako se organizira posjet, međutim, ovakva reakcija ukazuje na jednu vrstu munjevite, histerične reakcije Beograda, i to ne samo vlasti i dužnosnika, nego i medija. Međutim, mi smo tu skroz u vizi. Kad dođe trenutak, onda će biti posjeta. Hrvatska poštuje srpsku manjinu u Hrvatskoj, Hrvatska poštuje sve manjine koje žive u Hrvatskoj. Hrvatska čini ogromne napore za zaštitu prava Hrvata koji žive u Srbiji, za ravnopravnost Hrvata kao konstitutivnog naroda u Bosni i Hercegovini, za hrvatske manjine gdje god da jesu. I mi ćemo to naravno nastaviti činiti, činiti ono što smatramo da je dobro i ispravno. Zadovoljni smo da su sve manjine u vladi, da su sve manjine u parlamentarnoj većini, uključujući srpsku manjinu. I naša politika je sve samo ne histerija ili bilo kakvo dobivanje političkih poena na ovoj temi. Dakle, sve će doći na svoje, samo treba biti u međusobnim odnosima pun poštovanja, uviđavnosti i dogovora. A politika svršenog čina ne može proći nigdje, pa naravno neće proći u suvremenoj Hrvatskoj, koja bar što se ne zna, nije neka ustaška vlada Andreja Plenkovića. Ako je, ja bih volio da čujem nekog od vas da bi bio to mišljenje. Evo, toliko za uvijek.